A kako najbolje iskoristiti prednosti i mane nekog igrača? Pa vrlo bitno u svemu tome je samopouzdanje. Znači, ako igrač ima brzinu, onda treba ga usmjeriti da to koristi maksimalno, a recimo ima brzinu, a deficitaran je po pitanju tehnike, onda ga usmjeravam u tom smjeru da na utakmici neke tehničke zadatke rješava na najjednostavniji mogući način, ili prvo do sebe recimo, a da koristi svoju brzinu kao prednost, na primjer ulascima, utrčavanjima u prostor i tako dalje. Kako izgleda specijalizacija igrača po određenim igračkim pozicijama? Znači kada se to događa, kada se to definira? Sad to isto ovisi o igraču do igraču. Znači neko postane muškarac sa 17 godina, neko već ima obrise muškarca sa 15 godina, a neko nema ni sa 22 godine. Ali generalno, ajmo reći kadeti 1, juniori 2, junior 1 da bi već trebali imati glavnu igračku poziciju i pomoćnu igračku poziciju. I što napraviti tijekom utakmice ako se dogodi isključenje? Pa to je vrlo bitno tih prvih 5-10 minuta nakon isključenja. To je vrlo bitno pripremiti igrače. Znači, ne možemo vježbati igru sa igračem manje na samoj utakmici. Znači, to se vježba na treningu. Kad imamo igrača manje, da li će to biti u formaciji 4-4-1, najčešće. Ali, kažem, to se vježba na treningu, ali ključno mi je tih prvih 5-10 minuta da bude koncentracija na maksimum, jer često se zna dogoditi nakon isključenja da odmah padne gol i tako.